Dobar večer. Evo, ova snimka je malo drugačija iz drugog ugla zato što je večer, pa sam tako stavila, malo je bolje tako zbog rasvjete. Ok. Ide treći dio. Nadam se da uživate u ovome. Pa mislim, pretpostavljam čim ste tu, eto, da vam se sviđa. Ne znam da li gledaju oni koji su bili na predavanju. Ovo bi bila, eto, nekakva nadopuna na sve to. Voljela bi možda da i oni vide. Mada dobro, nema veze. Doći će. U drugom videu sam pričala o Nasim Harameinu i malo isto reinkarnacija njegova, to što sam rekla da je ko Einstein, samo sam htjela evo još nešto nadodat malo o tome prije nego što krenem dalje. Znači, ako ste pogledali doista sliku kako izgleda Nasim Haramein, mislim za početak po imenu vidite Nasim Haramein i Einstein, dakle on je tamnoput. Koja bi bila teorija iza toga, zašto se sada rodio kao Nasim Haramein? Dakle, on je bio zbog toga što nije Švicarac, dakle rođen u Švicarskoj, izopćen nekako iz društva. Dakle, jedan morao se roditi tako kao jedan izopćenik koji će više vremena provoditi sam, tako da bi bio što više u prirodi, a ne eto s čime god se bavimo kada se uklapamo u društvo. Dakle, da bi što više boravio sam i u prirodi, on u svojim predavanjima ispričao. Zna ispričati to kako je i kampirao i penjao se svuđe u prirodi, je znao jako puno boraviti, upravo u biti da bi vidio da postoji uzorak neki koji priroda slijedi. Ukoliko pogledate kaktuse ili šišarke, znači može se vidjeti, ima na internetu full tih snimki, točno ponavljajući uzorak kako priroda ima nešto što slijedi. Dakle, taj njegova izopćenost i boravak, izopćenost zbog koje je morao više boraviti u prirodi je Einsteina, dakle njega iz prošlog života, u biti dopustila mu da se unaprijedi, da bolje razumije ono od prije do čega je došao. Naravno, to su sve teorije, ja sam rekla da vjerujem u reinkarnaciju i da mi apsolutno ima smisla sve to i samo evo mogu vidjeti zašto bi netko odabrao nešto. Ima onaj moj video, isto je jedan od prvih, Vratite nam reinkarnaciju, gdje daje malo više slučajeva o tome i tako pričam. Iako u predavanju isto se dotakne malo toga. Uglavnom, sve ono što sam vam ispričala o Nasim Harameinu, uglavnom je nekakva kritika na njegov rad bila do sada. Znači taj vakum i da je pun energije i da mu... Znači šta je on još reče? Dakle, u sredini svake rupe je crvotočina, to sam spomenula, i preko tih crvotočina da smo svi povezani i da bismo praktički mogli isto na jednoj točki univerzuma napraviti, da napravimo crvotočinu preko koje bismo se mogli uspješno i velikom brzinom prebaciti s jednog dijela svemira na drugi. To je ono što mi smo vidjeli u Zvjezdanim stazama, onaj warp, pa isto tako nešto odjednom se prebace, znači negdje drugo. To nam danas isto djeluje kao science fiction, kao i ove druge stvari o kojima je on pričao, zašto ne dokaže, zašto ne napravi jedan takav motor, onda koji će estrahirati općenito. Jer to je bilo što su mu prigovarali, zašto ne napravi motor koji će, ako je tako pun energije, elektromagnetskih fluktuacija, nek napravi motor da mi doista ekstrahiramo energiju iz toga. I eto, nije ga on napravio, ali je napravljen. NASA je napravila takav motor koji se kreće na vakum, pokreće na vakum, zove se Can Drive. Stavit ću link članka dole u opis videa. Can Drive ili EM Drive, izumitelj Guido Fetta. Eto. I u biti rekli su da će nam to znači pomoći da se tako velikom brzinom, u biti bez sad znači ne treba im gorivo više nego koriste
prazni prostor, da tako možemo doći do velikih daljina u svemir. Znači neće još tako uskoro doći do nas, ali dolazimo do svega toga. Mi već imamo one neke crtiće, znate, gdje ono kao lebde. Pa to je to. Jedna od teorija je da se upravo zato iskrivala vanzemaljska prisutnost zbog tih njihovih letjelica koje su upravo tako funkcionirale. Ja često u drugim videima isto kažem, kome god su vanzemaljci smiješni, šta mislite, da smo sami? A drugo, dakle, ukoliko i nismo sami, ukoliko mislite možda i da postoje, zašto mislite da nisu došli tu? Znači, možda su napredniji, možda doista imaju bolju tehnologiju, dolaze tu do nas. Eto, sve ono što je nama smiješno, u biti samo se s vremenom pokazuje, mislim, ne sve, naravno, neke stvari će i dalje ostati smiješne, i meni su neke, ali ne mora dosta toga, znači, ne mora znači da je sve istina, to hoću reći, ali evo, dosta tih nekih stvari, zato ja kažem, ako je znanstveno moguće, onda, moguće, znači više nije smiješno. Tako da, eto, je moguće da i ti vanzemaljci tako i stižu. U Starom Zavjetu imamo dosta svjedočenja tih takvih nekakvih isto letjelica, Sumerani, u ostalom, prva civilizacija, barem smo mislili da su prva, sad smo našli u Turskoj Gobekli Tepe, koji je još za par tisuća godina stariji. Znači, oni su rekli, nisam pričala o ovome na predavanju, pričam u drugim videima. Ali eto, čisto da riješimo vanzemaljce. Svaki put imam potrebu kad spomenem vanzemaljce isto malo tako objasniti. Dakle, oni kažu da su naši bogovi došli s planeta Nibiru. Ima video religijska neuvjerenja, nešto tako. Ili ako pričate engleski, malo sam detaljnija u videima na engleskom. What are Judaism, Christianity and Islam based on? Imam 2 dijela. Tako da eto, ako vas zanima, pogledajte to. Na engleskom isto imam video Down the Rabbit Hole, gdje isto malo spominje, ali u biti ti su precizniji, znači tako. Sada, znači, preko tog Nasimovog isto, znači mi smo svi povezani i to je to polje koje se zove na razne načine sad već, elektromagnetsko polje, morfogenetsko polje, polje nulte točke, matrica, Indrina mreža. Indrina mreža je indijski jedan termin, da je bog Indra bacio iz daleke galaksije mrežu i povezao sva svoja bića. Indijanci, dakle oni američki domoroci, imaju priču o prabaki paučici koja je isto tako bacila mrežu da poveže svu svoju djecu. Cvijet života u biti ukazuje na to. Ili, dakle, to je ono što smo nekad zvali eter, koji se niječe, a sad možemo ga zvati polje. Ili, znači, da ako je to što sam rekla da smo mi svi povezani preko toga, znači tu nekako vidimo što znači sve što jest. Ako je sve samo jedno, eto, sve što jest, ili kad reču Bog je sve prisutan, jer doći ćemo do toga da smo svi mi, mislim, do naših, eto, supermoći, do naših sposobnosti, eto, do nekih naših pravih sposobnosti, upravo preko tog polja. I onda ima Bog se podijelio na sve kako bi što bolje spoznao samoga sebe. Znači, to je to nekakvo jedinstvo i povezanost. Jer evo, ovo, to je sve jedno i mi smo svi jedno. Znači, kao Bog, možete ga nazivati kako hoćete, život, svemir, univerzum i tako, da je u biti podijelio se na sve kako bi što bolje spoznao. Znači, svatko od nas ima drugačije iskustva upravo zbog toga. Sad, što je sve moguće kroz ovo naše polje? U udžbenicima standardne fizike stoje 2 efekta, eto, zanimljivi 2 efekta, Starkov efekt i Zemanov efekt. Starkov efekt je promjena energetskih razina atoma uzrokovana vanjskim električnim poljem. A Zemanov efekt je promjena energetskih razina atoma uzrokovana vanjskim magnetskim poljem. Što znači da energetsko polje atoma
možemo mijenjati ili nekim vanjskim električnim poljem ili nekim magnetskim poljem. Ja sam se prije par godina našla na Facebook stranici jednog našeg fizičara i njegovih, pa ne znam kako da ih nazovem. Išla sam reći sljedbenika, ali sad je sljedbenici ono malo isto ružno, neka stvar oko ovoga Jane Bučević i njenih sljedbenika, ono ružno zvuči. Dobro, uglavnom tih koji su bili tu. I onda smo tako malo razgovarali o tome. Dakle, reći ću vam samo da izgovorim do kraja. U našem tijelu, dakle mi smo isto energetski, naš najjači elektromagnetski motor je srce. Mjerenja elektrokardiogramom, EKG, pokazuju da je električni signal srca 60 puta jači od mozga, dakle srce 60 puta jači električni, a magnetsko, mjereno EEG-om, 5 puta 1000 jače od mozga. Znači, naš najjači elektromagnetski motor je srce. Mi na atome, dakle na njihovu energetsku razinu, možemo utjecati promjenom električnog ili promjenom magnetskog polja. I onda sam ja tako tu stala pričati o tim stvarima i onda su se oni tu nešto javili, ovi drugi, ajme meni i tako. I onda sam rekla, ok, ajde samo mi objasnite, u biti recite mi zašto ne. Dakle, zašto, na temelju čega vi tvrdite da to nije moguće i da to nije tako? Jer, mislim, eto, mi svjedočimo, uvijek, cijelo vrijeme mi konstantno čujemo za čudesna ozdravljenja i mislim, u vezi ovog zakona, mislim, ne možemo mi to sada dokazati, nekako ćeš dokazati, možeš dokazati da si ozdravio, možemo dokazati da je neko čudesno ozdravio. Placebo je znanstveno dokazan, placebo postoji. Dakle, konstantno se događa. Evo, objasnite mi zašto mislite da nije to? I nisu onda, jednostavno kao, ajme profesore, hoćemo li objašnjavati, nećemo, i tako, znači na tome je stalo. Ja zato ovo iznosim da bi pokazala da mnoge stvari za koje smo čuli su znanstveno moguće. Oni budistički svećenici, možda ste i za njih isto čuli, oni što popiju otrov pa im ništa ne bude, pa ne znam, eto na 9 stupnjeva omotaju se ledenim plahtama i onda stanu meditirat i odjednom samo to počne isparavati, toliko si podignu temperaturu, znači to su neki efekti na njihovom tijelu. Čak taj placebo donekle znači i prolazi, dakle znanstveno je dokazan placebo. U drugom dijelu predavanja sam se bavila time, ali nekako teže nam je povjerovati da imamo efekta na ovo. Evo, na ovo. Uglavnom, svećenici su rekli, kad su ih pitali kao što se događa kao kad vi molite, znači na koji način oni kreiraju sve stvari, čak i na vanjske, dakle, stvari kako utječu. I oni su rekli, vi naše molitve ne vidite, vi vidite što mi radimo da postignemo osjećaj. Osjećaj je molitva. Osjećaj je molitva. Gdje osjećamo osjećaj? U srcu, ne u glavi, ne u mozgu. I oni nisu jedini koji to kažu. Oni kažu da koriste koncentraciju, dakle i vizualizaciju, ali dakle da postignu osjećaj. Znači srce mora biti uključeno. Elektromagnetski motor mora biti uključen u to. Što nije tako jednostavno. Dakle, ja meditiram manje više redovito, nekad 2 puta dnevno, nekad uopće ne danima, ali uglavnom gledam da meditiram. Znači, kad ne meditiram službeno da sjedim, ako ležim, čisto opustim se nekako ili tokom dana fokusiram. Znači, pokušavam stvarati osjećaje onoga što želim. Jako je teško to postići, ali evo, meni je nekako postalo najlakše to što sam, mislim, ne znam jeste pratili druge videe, nekako postići osjećaj rezignacije, u biti smislenosti.
Dakle, kad god mi nešto bih htjela ili mi nešto ne ide čak, onda rečem, ma bit će kako mora biti. Eto, i mislim, meni se uglavnom u životu su se stvari sređivale na predivne neke načine. Reklo bi se stvarno da sam imala sreće. Znači, ne mislim da su mi životne okolnosti bile takve, ali sam ih ja takvima učinila. Jer sam nekako, uglavnom, eto, uspjela sam da dobro vibriram. Uglavnom i jesam bila pozitivna i vesela osoba, ali, pogotovo u zadnje vrijeme, mislim da sam oduvijek imala to, evo, ja isto smatram da sam došla s nekim predznanjem, da sam tu samo došla kako bih znala objasniti što mi se, na koji način mi se događalo. Nekako opušteno, evo sad neki dan isto nešto mi je iskrsnulo, kako ću i rekla sam, bit će kako mora biti, evo, sad se ja tu crnjačim i mislim se kako će, ali što ću, evo, neka bude kako mora biti, jer doista vjerujem da tako mora biti. Znači, Indijanci, američki domoroci, oni isto također imaju način molitve da stvaraju osjećaj kao da je već učinjeno. Dakle, kao da je već učinjeno, kao da je već tako, kao da je ostvareno. To su stariji narodi, dakle, neki koji su, eto, to znali, koji znaju to. I onda zašto mi ne znamo za to? Zašto nama to je tako izgleda i neobično? Zato što smo mi to izgubili. Mi smo to izgubili u 4. stoljeću. U našim knjigama, pričamo o Bibliji, tako ti stari skripti, kad je car Konstantin editirao, dakle, koje će knjige zadržati, koje će izbaciti, izbacili su nekih 35 knjiga i izgleda da se s vremenom dosta riječi promijenilo ili izbacilo. I zanimljivo je to vidjeti koje su se promijenile i koje su izbačene, jer mi smo to imali. Dakle, nešto što je nađeno, spisi sa mrtvoga mora kad su nađeni, čak i u koptskim spisima, dakle u Nag Hammadi knjižnici ili Eseni su isto govorili osjećaj je molitva. Dakle, ne riječi, mi smo naučeni da se molimo, kao izgovaramo riječi, ali nisu nam rekli da moramo imati taj osjećaj. Dakle, samo ljudi koji su uspjeli stvoriti osjećaj, bez obzira da li im to rečeno ili nije, ali to je vjera, zato treba vjera. Dakle, oni koji su doista vjerovali da ozdravljuju, koji su vjerovali da će ih Gospa ozdravi, da će ih Isus ozdravi, da im taj svećenik pomaže, da im Isus pomaže. Dakle, placebo efekt. Eto. Tu dolazimo prije nego što se prebacim na to, znači Isus kad kaže tražite i bit će vam dano, na aramejskom je izuzet jedan bitan dio, zapravo je on rekao budi obuzet onim što tražiš i bit će ti dano. Dakle, budi obuzet, a ne samo traži i bit će vam dano. Razumijete? Taj dio gdje nam objašnjavaju da budemo obuzeti je izbačen. Eto, to smo, na primjer, izgubili. Još jedna, eto, ta zanimljivo. Oče naš koji jesi na nebesima, a na aramejskom nije na nebesima, nego je koji si sve prisutan, koji si posvuda. Što je točnije, jer evo odnosi se upravo na to, na tog metafizičkog Boga, a ne onog nekog na nebesima. Mislim ovo koji si na nebesima, zašto je to uopće tako izmijenjeno, jer eto u Starom Zavjetu taj Bog je došao s neba. Ali kad bi nama danas neko došao s neba, šta bismo rekli odakle je došao? Iz svemira, ne neba. Tako da, Stari Zavjet je inspiriran sumeranskim pločicama koje su rekli da su njihovi bogovi, Elohim je plural, dakle došli i svemira. Uglavnom, druga stvar je psihološka, jer kada ga smjeste na nebo, on je tamo neđe. Znači, dosta još ljudi misli, ako i vjeruju da je Bog dolazio, dakle, Jahve, šta je bilo, zašto se više ne pojavljuje? Zato što je pošao, napustio nas je, bogovi su nas napustili. Znači, misli se da je negdje tamo, da nije tu. Kada bismo znali da je sve prisutan, već bio bi neki drugi feeling.
Sada dolazimo do jedne od zakona privlačenja, dakle naše srce, osjećaj je molitva. Kako vibriraš, tako privlačiš. Dakle, kako vibriramo, da, s kojim smo osjećani. Znate kako ljudi vibriraju? Evo malo premotajte neke ljude iz svoje okoline, kako vibriraju. Neki jednostavno vibriraju nesigurnošću, neki vibriraju strahom, neki vibriraju sramom, neki vibriraju super i onda im je sve isto, se i događa. Rekli bi sami koji srećko. Mi svi mislimo, a mislim to je uzročno, posljedično, povezano je. Tako da... Sad jedan primjer kojega sam se sjetila, prije neki dan, dakle kako vibriraš, tako privlačiš. Jedan moj prijatelj, ovo ljeto su bili tu i kupali smo se dole u lokalnom mjestu. Oni su se kupali, meni je bilo hladno. I u biti dobro. I kad su se oni pošli kupati, ja sam se sjetila da im nisam rekla u biti da tu, zato što je već bila jesen, ja sam mjesec dana bila u Zagrebu, zaboravila sam. I zaboravila sam im reći da tuda prolaze brodice u biti. I sad jedan je otplivao full daleko, a ovaj jedan drugi je ostao tu bliže. I naravno nailazi brodica i točno na njega, dakle on je bio točno na njihovom putu, znači mogao je biti malo dalje. To je brodica, 30 ljudi, znači nije ni tako velik. On je točno bio tu kad je naišla brodica. Ja sam baš razmišljala, to je točno njegovo i kad smo bili prije gore gdje smo se kupali, on se je porezao nogu. Nedavno sam pravila kolač sa višnjama i ništa, cijeli kolač normalno, ostali su zadnji komadi. I on ga zagrize, znači u zadnjem tom komadu je ostala jedna košpica, znači cijeli kolač je bio bez košpica, on je ugrizo i ima umjetne zube osim jednoga. Znači ugrizo je tu košpicu sa tim jednim njegovim zubom, dakle s tim koji osjeća. Kako vibriraš, tako privlačiš. Cijeli život je imao nesreće. On je u biti srednji od 3 braće. Na taj način je i privlačio pažnju. Njemu se uvijek nešto događalo. Njemu se uvijek nešto događa. On je u šetnji izgubio jednu šlapu. On je na kupanju, mi smo svi normalno, on je porezao nogu. Eto, kako. I onda on misli da se to život njemu događa, nesvjestan da on konstantno sa svojim prigovaranjima utječe na to, sa svojom vizijom na svijet. Kako vibriraš, tako privlačiš. Zakon privlačenja. Ili rezonantna frekvencija. Dakle, kako vibriramo, tako ćemo i privući, jer nam dolaze stvari iste frekvencije. Emocije, dakle svaka od emocija ima frekvenciju, ima tablice, slobodno ukucajte u Google, emocionalna skala, pa ćete vidjeti. I svaka emocija ima svoju vibraciju, ima svoju frekvenciju. Znači možemo to zamisliti, to sam spomenula u ovom drugom videu, kao radio ili televiziju gdje šaltamo programe, gdje mi podesimo na određenu frekvenciju i onda gledaš taj kanal. Ja sam na predavanje ovako, kao jedan primjer stavila, možete, ako vi vibrirate CNN, gledat ćete cijelo vrijeme vijesti, imat ćete dnevnik nas. Možete, ako vi vibrirate Comedy Central, vama će biti Comedy Central, ili će vam biti otvoreni radio, klasični. Znači, vašom vibracijom vi stvarate svoj život. I tu dolazimo do nečega do čega su nedavno znanstvenici došli, nedavno, nije ni tako nedavno, paralelne realnosti, gdje je zanimljivo primijetiti da su rekli da svaka od paralelnih realnosti, sad se oni još lome koliko ih točno ima, da svaka od paralelnih realnosti ima svoju vibraciju, ima svoju frekvenciju. I onda se tu super poklope, tako par tih nekih stvari. Dakle, naša emocija je daljinski paralelne realnosti koju ćete gledati. Razumijete? I kažu da sve postoji istovremeno. Sad da ne lomimo na to, ali evo kažu da su ko nekakvi slojevi ili šta bi mogli biti. Ali nebitno je,
poklapa se nekako eto sa time da vam ulaze stvari te frekvencije ili eto da gledate drugčiju realnost. Ko ono kad se ustanete na lijevu nogu pa vam sve ide krivo. Znači, o vama ovisi u svakom trenu, vi možete negativni događaj, ako ne možete odmah skočiti na skali sa poniženosti. Samo nekako kad bi se mogli smiriti i reći sve se ovo događa za najveće dobro. Znači, čuo sam da je naša, sve sam poslušao videe, već je dovoljno ovo fizike i sve je tako nerealno, pa eto možda da prihvatim ipak da se doista sve događa s razlogom i za naše najveće dobro i tako se nekako smirite i onda ćete samo vidjeti kako se izmjenjuje. Meni su se isto nedavno događale nekakve stvari, nekakve komplikacije koje su mi bile meni, a nakon je ispalo da su super. Znači, kad sam bila tamo, gledam koliko je minuta, u Antwerpenu, što mi se iskompliciralo nešto s papirima i onda je ženska zvala šefa i umjesto da idem u školu jezika 6 mjeseci ili godinu, on je rekao, pa vi ste jezičarka, imamo mi napredni tečaj, znači u mjesec dana ću završiti što njima toliko. Danas sam isto bila na poreznoj, isto nešto se iskompliciralo, treba ovo, treba ono i došla sam tamo i ispadne u biti, dakle trebala sam potvrdu da im ne dugujem ništa, zato mi je trebao taj papir, a mislim znate kad morate ići na te službe. Ispadne da oni meni duguju, da mi neke novce oni trebaju platiti, da nisam došla, da nisam tražila, to bi otišlo u zastaru. Eto, a mislim sad mi naravno novac i super mi dođe, tako da kad bi prihvatili da se doista sve komplikacije, sve što vam se ne da samo prihvatiti i onda se to lijepo posloži. Ja volim spomenuti i ovu Gandijevu, tu gledam jer mi je u sobi, na drugim videima svima možete vidjeti. Budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Znači to nije samo onaj ti prvo, pa onda ćeš možda motivirati druge, nego doslovno ti budi ono što želiš od svijeta i onda će tebi stizati takve prilike, takvi ljudi, ta realnost, tako da je i to malo dublje. Ajde, ubacit ću još tu, kad pričamo o vibracijama i frekvencijama, dakle svaka naša emocija ima vibraciju, frekvenciju, mi dakle vibriramo isto na različitim frekvencijama i bolesti imaju različite frekvencije, što više dakle može se liječiti bolesti rezonantnom frekvencijom, dakle istom se ponište. Početkom 1888. do 1971. Dr. Raymond Royal Rife je liječio frekvencijama, izliječio cijelu kliniku ljudi sa rakom. Znači prvo je podesio frekvenciju određenu, 70% ih izliječio, onda je samo malo još to promijenio i onda i ovih 30. Uglavnom njegov laboratorij je uništen, zapaljen i tako cijela znanstvena zajednica morala ga se odreći. Dakle, ukoliko su oni željeli zadržati svoje poslove, morali su zanijekati njegov rad. I nedavno, evo opet, vidjela sam biti još ih ima na TED Talkovima, sad samo izlaze sa tim informacijama. Ima Anthony Holland koji je profesor na nekoj muzičkoj školi koji je isto tako shvatio da rezonantnom frekvencijom, dakle preko instrumenta je shvatio, može uništavati stanice raka. I nedavno, to ne znam sad, ta neka žena je isto ima video na TED Talku. Znači ukoliko napišete TED Talk, Killing Cancer Cells ili Shattering Cancer Cells with Frequency ili with Music ili tako, izbacit će vam ih par. To je placebo, dakle sve te stvari koje nama djeluju nestvarno, kojima se smijemo, kojima smo se smijali, su znanstveno moguće. Dakle, to je ono što sam rekla, da sam isto na nekoj Facebook stranici nedavno bila, pa sam ja rekla da je moguće, to je taj video bio, onda je on rekao, ne, nije, znanost ovo ne priznaje. Pa sam mu ja rekla, koja znanost? Znanost, ona, Newtonovska ili ova 20. stoljeća? Da se razumijemo, gdje sam rekla da je Newtonovska pala u vodu. I dalje nam jako služi nam za praviti, kuće i sve to. Ali ima tu nešto malo više od toga. Eto,
Za sada tu ću stat. Samo još da ovo izgovorim. Emotion, dakle na engleskom. Electricity, energy, motion. Dakle, to je isto neka energetska koja te u pokret neki stavlja. Motion. Jer kad si tužan, ne da ti se. You don't have motion. Nemaš pokreta. A kad si uzbuđen, onda imaš jako puno te energije za motion. Eto to. I onda za sad stajem tu. Dalje u sljedećem videu ide spregnutost i tako šta je sve nemoguće, moguće. Hvala vam lijepa. Ćao, laku noć.